Juhom od paradajza na Van Gogha. To se neki dan dogodilo u Londonu. Meta su bili slavni Van Gogovi suncokreti, slika vrijedna 84 milijuna dolara. I to nije jedini napad koji je ovih dana doživjelo slikarstvo. Van Gogha su napale dvije klimatske aktivistkinje, ali nije uništila jer je imala sloj zaštite. Cijeli svijet je odmah činove dvije djevojke osudio, a one su dobile što su htjele. Svi o tome pričaju. What is worth more? Or life? Is it worth more than food? Worth more than justice? A sada nakratko predahnimo uz poruke našeg ekonomsko-propagandnog programa. Hrvatska! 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 Dosta ti opresije! Dosta ti je toga da ljudi diljem svijeta gladuju, a bogataši idu u muzeje. Diljem svijeta mladi poput tebe bacaju rajčice i juhe na svjetska remek-djela slikarstva, prosvjedujući protiv klimatskih promjena i gladi koja dolazi. Iskaži svoje nezadovoljstvom i hranom uništi vrijedne slike hrvatskih majstora. I usput pomozi domovini. Za samo 69 kuna naš set za domoljubni aktivizam ćete vinuti na sam vrh aktivističkog djelovanja. Postani i ti aktivist, ali sa autohtonim hrvatskim OPG rajčicama. Niti jedna slika neće preživjeti kiselost hrvatske rajčice. Za samo 69 kuna u našem setu dobit ćeš 3 hrvatske bio rajčice proizvedene na hrvatskim ekofarmama. Uništi vlahu Bukovca, pokaži srednji prst sistemu i usput pomozi hrvatskoj ekonomiji. Postani aktivist sa domoljubnom notom za samo 69 kuna. Ali to nije sve. Uz ovaj set, potpuno besplatno, dobit ćeš interaktivnu kartu sa svim hrvatskim muzejima i izložbama, tako da znaš kuda otići da baciš rajčicu. Aktiviraj se za domovinu i spasi hrvatsko selo. Postani domoljubni aktivist još danas. Hrvatska! Radi!